A ja nastavljam sa mojim sljedećim gošćama i moje prvo pitanje je bilo hoćete li biti zajedno ili da dižem dvije kamere. Dakle, moje gošće su Željka Vargić iz osnovne škole Vladimir Nazor iz Slavonskog Broda i Ivana Gubić iz osnovne škole Okučani. I ja se uz njihov naslov predavanja stvarno pitam koliko je umjetna inteligencija imala prste u osmišljavanju i vremenu za vaše predavanje. Aha. Dobrodošle Željka i Ivana. Hvala. Hvala. Izvolite podijeliti vaš zaslon. Vidimo cijeli zaslon. Ok. Okvir PowerPointa. Evo, vidite sve. I sad je prezentacija. Tako je. Izvolite. Hvala lijepa. Evo, poštovane kolegice i kolege, želimo vam dobar dan i lijep pozdrav i na početku se zahvaljujemo na pruženoj prilici za sudjelovanje u današnjoj konferenciji. Ovo nam je drugi put da sudjelujemo u ovoj konferenciji i izuzetno nam je zadovoljstvo što imamo priliku danas govoriti o jednoj od vrlo važnih tema digitalnog doba, a to su clickbait naslovi. Pa smo shodno tome smislili i naslov našeg današnjeg predavanja Nećete vjerovati koliko dugo smo smišljale ovaj naslov. U suvremenom svijetu gdje su informacije udaljene samo jedan klik, naslovi igraju presudnu ulogu i mislim da nam je to svima jasno kako bi privukli što više čitatelja. Međutim, nisu svi naslovi jednaki i clickbait naslovi koji se ističu u današnjim medijima kreirani su s namjerom da potaknu znatiželju i privuku što veći broj klikova. Postali su sve prisutni i vrlo često zamagljuju granicu između stvarnih vijesti i senzacionalizma. Ovu temu, kao što smo i najavljeni, izložit ćemo vam moja kolegica Željka Vargić iz osnovne škole Vladimir Nazor iz Slavonskog Broda i ja Ivana Gubić iz osnovne škole Okučani. Obje smo učiteljice informatike i predajemo učenicima od 1. do 8. razreda, a ovu smo temu obrađivale s učenicima 5. te 7. i 8. razreda. Mi ćemo vam na današnjem predavanju pokazati što je zapravo clickbait, kako se definira, koji je cilj ovih naslova, pokazati primjere clickbait naslova koje smo obradili sa svojim učenicima, te načelo temeljno kojim se clickbait naslovi temelje, a to je curiosity gap. Nadam se da će vam ovo naše današnje predavanje potaknuti na razmišljanje, ali i na rad s učenicima i o ovoj temi na svojim satovima kako bismo što bolje kako bismo stvorili što sigurniji i bolji internet za sve. Hvala Ivana, ja ću sada preuzeti. Dobar dan još jednom svima. Moj zadatak je da ukratko objasnim što je clickbait. Dakle, clickbait su naslovi koji su formirani tako da privuku našu pažnju i natjeraju nas na klik. Oni često koriste senzacionalizam, pretjerane tvrdnje i tajnovitost, ali nas na kraju razočaraju zato što sadržaj koji se krije iza tog naslova često nije ono što smo mi očekivali. Primjer takvog naslova bi bio nećete vjerovati što se dogodilo kada je otvorila vrata ili ovo je tajna kako postati brzo, uspješan i bogat. I svatko od nas je u tim bespućima interneta i čitanju internetskih portala sigurno barem jedan puta bio u napasti kliknuti na takav naslov. Koji je u stvari cilj clickbait naslova? Naravno, povećanje broja klikova, a sve u svrhu generiranja prihoda. Dakle, to su naslovi koji izazivaju kod nas znatiželju, manipuliraju našim emocijama i tako se zapravo prošire na društvenim mrežama, dakle, a svrha je, ponavljam, generiranje prihoda, odnosno promocija nekakvih proizvoda ili ideja.
ključno pitanje je zašto klikamo. Dakle, mi sada zapravo dolazimo do jednog od najvažnijih trikova koje clickbait koristi, a to je curiosity gap, odnosno jaz znatiželje. To je tehnika stvaranja neizvjesnosti. Naš mozak zapravo ne voli neizvjesnost i on nas tjera da kliknemo dalje. Klasičan primjer takvog naslova je ovaj koji možete vidjeti u gornjem desnom kutu ekrana, a to je nećete vjerovati što se dogodilo. I zatim su ostavljene 3 točkice. Dakle, naš mozak želi znati što se dalje dogodilo i on nas tjera da dalje kliknemo. Kako prepoznati clickbait? Pa uvijek po pretjeranim obećanjima. Ako vam se nudi nekakvo rješenje koje će promijeniti vaš život, odmah možete znati da nešto nije istina. Ako je naslov šokantnih izraza poput nećete vjerovati ili šokantna istina, to su u stvari pretjerane emocije, pretjeran emotivni jezik koji vas tjera da kliknete. Dakle, clickbait manipulira našim emocijama, on uvijek cilja na naš strah, iznenađenje ili uzbuđenje. I najsigurniji znak, dakle, kad naslov ne daje ključne informacije, nego naprotiv on ih skriva, to vam je sigurni znak clickbaita. Kako izbjeći? Pa naravno postoji mnogo načina kako to izbjeći, ali evo barem 3 smo ovdje napisali. Dakle, treba provjeriti izvor. Je li stranica koju koristimo, koju sada trenutno pregledavamo, pouzdana i poznata? Ne smijemo vjerovati svemu na prvu. Mi se moramo pitati je li ovo što smo pročitali realno ili mi je samo u tom određenom trenutku privlačno. Koriste li se pouzdani izvori? Dakle, oni mediji koji su tradicionalni i koji imaju nekakvu povijest iza sebe, vrlo rijetko, pa čak i do nikada ne koriste clickbait naslove. Ono što smo kolegica i ja željele na početku kad smo obrađivale sa svojim učenicima provjeriti prepoznaju li oni clickbait naslove. Ja sam svoje učenike suočila s izazovom odabira njima najprivlačnijeg naslova, te sam im ponudila nekoliko novinskih članaka sa naslovima. Njihov je zadatak bio u što kraćem vremenu, u nekoliko sekundi odabrati onaj koji je njima najprivlačniji. Upravo su to bili takvi naslovi. Primjerice, je li Mario iz igrice Super Mario doista čovjek? Ili šokantno otkriće, što to Disneyjeve princeze skrivaju? Ili što će se dogoditi ako pošaljemo kruh na kraj svemira? Upravo su takve naslove odabirali moji učenici. Zapravo kad smo kasnije razgovarali o tome što bi se krilo ili što bi mogli saznati prema tom naslovu, zapravo su shvatili i sami da im takav naslov na kraju ne pruža nikakve konkretne informacije. Potom smo željele provjeriti razumiju li učenici značenje pojma clickbait. To smo učinile uz pomoć alata digitalnog Aha Slides koji nam je nudio mogućnost da na pitanje što je clickbait učenici napišu poput oluje ideja ono što im prvo padne na pamet, ono što dakle povezuju sa pojmom clickbaita. Oni su pisali svoje odgovore, dakle učenici osnovne škole iz Slavonskog Broda i iz moje škole i potom su imali mogućnost glasovati ponuđene izjave koje su pisali sami učenici. Možete ovdje vidjeti da je učenik Patrik dobio najviše glasova za svoj odgovor, da je to poruka koja te privuče da klikneš na nju, na primjer da nešto dobiješ besplatno. Na kraju ne dobiješ ništa, to je scam. Ovdje bih još izdvojila jedno vrlo zanimljivo objašnjenje djevojčice Kjare koja je rekla da je clickbait način prikazivanja nekog sadržaja kako bi izgledalo privlačno i zanimljivo. Zapravo već učenici starije dobi, 7. i 8. razreda, jako dobro razumiju što je clickbait i sami su svjesni da ako kliknu na takav naslov da će ih samo privući on svojim naslovom, ali ne i da će dobiti konkretan sadržaj.
Potom smo uz pomoć jedne jednostavne internetske igre, Education Arcade, dobili mogućnost, to jest moji učenici, da pecajući, uvjetno rečeno, loše ribe, bilo je nekoliko vrsta koji su trebali upecati, dobiju još dodatne savjete što u slučaju nekih problema na internetu mogu i trebaju i učiniti. Budući da je to bila ovako dosta jednostavna igra, mogu reći da je mojim učenicima ona bila poprilično zanimljiva i da su kroz taj način još ponovili malo i engleski jezik jer je na engleskom, pa su morali koristiti i Google prevoditelja. Pa smo evo onda u tome iskoristili i prevođenje. Potom smo iskoristili ovu sve prisutnu umjetnu inteligenciju kako bismo stvorili clickbait naslove. Naime, učenici su koristeći ChatGPT ili Copilot imali zadatak prvo istražiti što je clickbait i prema ponuđenim odgovorima su zadali zapravo umjetnoj inteligenciji da im napiše prijedloge nekih clickbait naslova. Možete vidjeti neke od primjera, šokantno otkriće kako clickbait naslovi osvajaju internet ili ekskluzivno tajne clickbait naslova koje vas tjeraju da kliknete. Dakle, to su naslovi koje je zapravo stvorila umjetna inteligencija i potom su se i dalje nastavili koristiti jednim programom Adobe Express, gdje su onda te naslove ponuđene opet uz pomoć umjetne inteligencije generirali u fotografije. Možete vidjeti primjere fotografija koje su oni potom uređivali. Dakle, postali su urednici časopisa, novina koristeći ove fotografije i naslove. Bilo im je jako zanimljivo i mogu reći zapravo da su došli do spoznaje kako da uz današnju umjetnu inteligenciju je vrlo jednostavno kreirati ovako šokantne, senzacionalističke naslove, pa čak i fotografije koje prate takve naslove. Njihovo znanje razumijevanja ove teme i što su clickbait naslovi, kako reagirati na njih, provjerili smo uz pomoć kviza uz alatu Quizalize kojemu su učenici pristupali uz pomoć ovog koda i rješavali 10 pitanja. Budući da je to također alat potpomognut umjetnom inteligencijom, imali su mogućnost dobivanja povratnih informacija na postavljena pitanja i njihove odgovore, ali i oni su mogli sami ostaviti povratnu informaciju, odnosno koliko su zadovoljni sa svojim postignutim rezultatima. Dakle, kao što sam rekla, kviz je obuhvaćao 10 pitanja o temi clickbait. Rezultati su bili i više nego dobri, više od 90% učenika je pokazalo dobro znanje, razumijevanje ove teme i njih 100% onih koji su sudjelovali u provjeri su bili zadovoljni svojim uspješnim svladavanjem kviza. Ja sam već ranije spomenula da je jedan od ključnih trikova clickbaita zapravo curiosity gap, odnosno jaz znatiželje, koji nastaje kada nam neka informacija da samo dio sadržaja, ali nam namjerno uskrati ključne detalje. Takav pristup se koristi za poticanje radoznalosti, jer nas naša prirodna želja za saznavanjem tjera da kliknemo na senzacionalističke naslove bez da provjerimo vjerodostojnost izvora. I upravo taj mehanizam ja sam željela prikazati svojim učenicima kroz jedan praktičan eksperiment. Budući da ja radim u 5. razredu, ja sam željela da moj clickbait bude opipljiv. Plan mi je bio od početka sata učenike dovesti u situaciju kroz koju će oni osjetiti moć manipulacije. U razredu sam postavila ovakve kutije obljepljene senzacionalističkim naslovima, ali učenicima nisam te kutije spomenula, niti sam objasnila njihovu svrhu. Ja sam pustila da ih učenici sami primijete i da reagiraju na njih. Nakon što su ih uočili, pitali su me što mi je to. Pozvala sam ih da priđu bliže i da razgledaju kutije. Zatim sam ih upitala postoji li neka od kutija koju bi oni prvu željeli otvoriti? Koja je to koja ih najviše privlači?
Dvije su kutije izazvale najveće zanimanje. To je ona na kojoj piše naslov "Zašto trošiti godine? Evo kako možete brže završiti školu." I druga je bila kutija koja nudi otkrivanje trika za brzo rješavanje matematike koje njihov nastavnik matematike nikako ne želi da oni znaju. Dakle, te dvije kutije sam dala učenicima i dozvolila im da ih otvore. U trenutku otvaranja se moglo vidjeti uzbuđenje na njihovim licima. Dakle, oni su očekivali nešto jednako dramatično i šokantno kao što je to sugerirao naslov. Ali kad su shvatili da sadržaj kutije ne odgovara njihovim očekivanjima, tako se promijenio i izraz lica. Od nekakvog početnog iščekivanja i znatiželje došli smo do blagog razočarenja. Neki učenici su priznali da su nasjeli, neki su se nasmijali, a ovi ostali su shvatili da trebaju pomnije promotriti ostale naslove. I to je bio ključan trenutak. Dakle, to njihovo preispitivanje tih naslova je značilo da su oni osvijestili kako nekakvi senzacionalistički naslovi nas vrlo lako mogu navesti na pogrešne zaključke. I to je upravo ono što se nama događa u digitalnom svijetu. Evo još jednom na lijevoj strani možete vidjeti neke od tih senzacionalističkih naslova, na desno je sadržaj kutije. Dakle, nastavnik matematike mrzi ovaj trik, riješite zadatke u sekundi. Zapravo unutra se nalazio samo zrak i ovaj papir. Dakle, taj kontrast između senzacionalizma i stvarnog sadržaja učenicima pruži određeno iskustvo i pomogao im je da iz prve ruke shvate da nešto što je jako privlačno, ali i neprecizno, može lako zavarati. I da nam je iznimno važno provjeriti izvor i ne vjerovati svemu što pročitamo, pogotovo ako je nešto predobro da bi bilo istinito. To što smo naučili na praktičnom načinu ponovili smo još jednom kroz ovakav zadatak u kojem sam ja ponudila jedan senzacionalistički, odnosno clickbait naslov i nakon što ga učenici pročitaju trebaju odlučiti žele li kliknuti na takav naslov ili će istražiti istinu. Ukoliko se odluče na istraživanje istine, dobivaju još pojašnjenje o tome što bi sve mogli učiniti u slučaju nailaska na clickbait naslove, a nakon toga opet dolazimo do grananja gdje učenik sam odlučuje što učiniti dalje. Pročitati kako prepoznavati clickbait naslove ili testirati svoje znanje. Dakle, igra je nudila naslove u kojima su učenici klikanjem morali odabrati one naslove koji su clickbait naslovi. Ovakav jednostavan zadatak možete koristiti ne samo za informatiku, nego za bilo koji predmet koji vam je potreban, a nastao je u alatu koji se zove Twine. Služi za izradu interaktivnih priča i igrifikaciju sadržaja. Omogućava vam da stvorite grane priča pomoću vrlo jednostavnog teksta i poveznica i idealan je za edukativne aktivnosti, zato što on omogućava učenicima da sami biraju vlastiti put kroz priču, istražuju temu koju ste im dali i donose odluke. Dakle, ono što smo kolegica i ja u radu sa učenicima shvatile da je kod njih vrlo važno razvijati sposobnost kritičkog razmišljanja, što smo željele postići ovakvim zadacima koje smo im zadavale. Naravno, time i medijsku pismenost i sve kako bi bili što sigurniji u online okruženju. I evo, napokon je došao naš zaključak. Dakle, clickbait naslove svakodnevno susrećemo i susretat ćemo u digitalnom svijetu, ali oni svojim sadržajima ne pružaju zadovoljavajuću razinu informacija i često dovode do razočarenja. Stoga smatramo da je edukacija i razvijanje kritičkog razmišljanja i medijske pismenosti kod mladih ključni preduvjet stvaranja sigurnijeg internetskog okruženja. Evo, došli smo do kraja svog predavanja. Nadam se da ćemo vas potaknuti ovime da temu također uključite u rad sa svojim učenicima, jer
Clickbait naslovi su se doista udomaćili u digitalnom svijetu i koliko god dakle smo se mi već na njih i priviknuli, ono što smo željeli isto tako učenicima naglasiti je zapravo da svi ti internetski portali koji se koriste takvom vrstom naslova i privlače pažnju čitača, zapravo da se iza svega toga krije novac. Jer svaki puta kad kliknemo na takav naslov, bez obzira zadržali se mi na tom članku nekoliko sekundi ili minuta, nama se u trenutku otvaranja pokaže nekoliko reklama i dakle, na takav način i te portali sebe financiraju. Dakle, vrlo je važno to kritičko promišljanje, razvijanje medijske pismenosti kako bi, evo, kao što sam i rekla na početku, stvorili što sigurnije internetsko okružje u kojem odrastaju naši učenici. Hvala Ivana, hvala Željka. Primjer je zaista bio inspirativan. Da mi je bilo vidjeti lica djece kad su otvorili kutije koje su bili clickbait. To je sigurno bio poseban dojam. Da. Tako da vjerujem da je vaš primjer i vaše ideje bilo u digitalnom, bilo u papirnatom obliku, će dobro doći našim kolegicama i kolegama u školama i da će ih primijeniti u praksi. Hvala vam što ste bile naše gošće danas na konferenciji i veselimo se čuti još neke primjere u budućnosti. Hvala lijepa. Doviđenja. Pozdrav.